Hvala Nisi Marija, dobrodošli u odaziv. Danas promišljamo na temelju ulomka iz Matejeva evanđelja o tome kako sudjelovati u Isusovom poslanju. Da bismo što bolje razumjeli odlomak koji je pred nama, s nama je u studiju veličasni Jakov Rađa. Hvala Nisi Marija, dobrodošli. Uvijek hvala. Kao što sam spomenula, ulomak je iz Matejeva evanđelja, 9. poglavlje. Isus, odnosno evanđelist, kaže za Isusa da se sažalio, ali ne zato što okupljeno mnoštvo nema što za jesti, jer znamo da ih je nahranio. Prije toga već je razlog puno zapravo dublji i ozbiljniji, jer bijahu izmućeni i ophrvani kao ovce bez pastira, piše evanđelist Matej. Što se to dogodilo s izraelskim narodom? Da bismo odgovorili na to pitanje, možda nije loše učiniti jedan korak unazad i pogledati kontekst u kojem se nalazi ovo evanđelje. Radi se o jednom evanđelju koje je zapravo jedna karika koja povezuje prvi i drugi dio evanđelja po Mateju. I dok nam prvi dio evanđelja govori o tome tko je Isus i što čini, u drugom dijelu evanđelja počinje se govoriti o tome što mi trebamo činiti, kako mi možemo ući u to Isusovo poslanje. Ovo evanđelje koje imamo ove nedelje ispred sebe je upravo ono koje povezuje taj prvi dio evanđelja u kojem se govori o Isusu, o njegovom duhu, o njegovom stilu, o njegovom načinu. I drugi dio evanđelja u kojem se govori o učenicima, o 12-orici, posredno o nama, o tome kakav treba biti naš stil, naša prisutnost, naše djelovanje u svijetu. Zapravo nam se i u prvom dijelu evanđelja govorilo o nama, ali kroz Isusa. Jer i govorilo nam se o tome tko je Isus i što čini, da bi nam postalo jasnije onda koji stil i način prisutnosti i djelovanja mi možemo upiti u našem radu, u našem djelovanju, u našim odnosima. I uistinu, kaže se, Isus ugleda mnoštvo i sažali mu se nad njim jer bijahu izmočeni i ophrvani kao ovce bez pastira. Tu se vidi prije svega koji je razlog zašto Isus odlazi u misiju. Zašto je misionar? To jest zašto traži braću? Zašto traži druge? Zašto izlazi iz sebe? I posredno nam se zapravo govori o tome koji motiv mi trebamo imati za našu evangelizaciju, za naš apostolat, za naš život. I spominje se, tu kaže se, ugleda mnoštvo i sažali mu se. Na grčkom se koristi jedna riječ koja označuje majčinu utrobu. Dakle, ovdje uistinu imamo ispred sebe Isusa koji pokazuje majčinske osjećaje, ganuća, smilovanja prema ljudima. Možemo to lako prevesti kao milosrđe, kao nježnost, kao ljubav prema drugima. Evo, što može pokrenuti mene na navještanje evanđelja, na služenje drugima, na izlazak iz moje sobe, na izlazak iz mene samoga, iz moje zatvorenosti? Pa ta samilost koju je Bog pokazao prema čovjeku, ta ljubav Božja, samo ta svijest da je Isus Krist umro za svakoga čovjeka i da svakog čovjeka neizmjerno ljubi i da čak i onaj za koji bih ja rekao da ne zaslužuje, da nije vrijedan, da je otpadnik, da je poganin, da je neprijatelj, da je baš za svakoga. Isus je umro za svakoga i ja mogu također nositi u srcu drugu osobu zato jer znam da je Bog nosi u srcu. Ja mogu kao Isusov učenik, kao kršćanin, biti otvoren za drugu osobu zato jer primam od Boga tu samilost koju On ima za svakog čovjeka. I to je temelj. To je temelj poslanja. Ako nije ljubav, onda će biti uspjeh ili broj ili želja za utjecajem ili širenje područja crkve u svijetu, a sve to su manje važni, da ne kažemo nebitni razlozi poslanja. Jedini pravi razlog zašto bismo trebali ići prema drugima nije uspjeh i nije želja za širenjem i nije želja za dominacijom i nije želja da brojčano povećamo zajednicu vjernika, nego ljubav prema čovjeku koju ovdje Isus pokazuje, zato jer su izmučeni i ophrvani kao ovce bez pastira. Da, ovce su životinje koje ne mogu živjeti bez pastira. Kada ga nemaju, one se ne snalaze same, one su izložene raznim predatorima koji će ih rastrgati, odvesti na krive staze, umrijet će od gladi i žeđi jer same neće naći ispašu. I čovjek je uvijek
takav ophrvan i izmučen kad ne živi kao što je Isus živio. To jest u samilosti. To jest u ljubavi. To jest u nježnosti prema svakom čovjeku. Onda se muči jer jedini pravi autentični život je ljubav. To je jedini način da ne budemo ophrvani i izmučeni. Da živimo kao što je Isus živio. Što je ja spomenula sam dakle u uvodu tijekom Isusovog javnog djelovanja Isus se mnogo puta sažalio nad čovjekom zbog njegove bolesti, zbog njegove tuge, zbog njegove gladi i žeđi. Međutim, ovo je jedna drugačija situacija. Što je to opterećivalo izraelski narod onoga vremena, osim činjenice da su bili izgubljeni u odnosu s Bogom? Teško je reći, zato jer ovdje se u ovom evanđelju ne specificira što bi bila ta muka koja se skriva iza ovog kao ovce bez pastira. Međutim, pastir je vodstvo, pastir je orijentir, pastir je sigurnost. Pomalo nešto slično imamo i današnjem svijetu u kojem su mladi izgubljeni jer im nedostaju odrasli. Jer su im odrasli postali više prijatelji, vršnjaci, nego odgojitelji i roditelji. I onda su i ti mladi danas izgubljeni jer su kao ovce bez pastira. Što je to bilo u ono vrijeme, ne možemo to ovako jednostavno zaključiti. Međutim, ono što možemo reći jest da u svakom slučaju čovjek uvijek ima nekog pastira. Dakle, ili je pastir Isus. Ako nije Isus, ako nije Bog, onda će biti netko drugi. Netko drugi će zauzeti to mjesto pastira. Netko drugi uzrat, ili nešto drugo. Ili nešto drugo ili netko drugi. I tada osoba počne slijediti neke druge modele. Mi danas slijedimo modele glumaca, influencera, nekih karizmatskih ličnosti. Upravo zbog toga jer smo sami u nedostatku jasnog i do kraja definiranog identiteta, jer je današnji čovjek u takvom stanju, lako traži onda pastire u jakim ličnostima, karizmatskim vođama i odriče svojeg se identiteta zato da bi ga pronašao u nekom drugom. I onda se rađaju jasne patologije odnosa i ponekad i duhovnosti koje ne vode u samostalnost, u zrelost, u slobodu, nego u navezanost, u ropstvo, u izgubljenost, ponekad i u apatiju, depresiju, do koje čovjek dolazi kada ne radi na sebi, kada se ne izgrađuje, nego se odriče sebe i svog identiteta, radi odnosa s nekim drugim tko pruža neke odgovore koji su možda jasni, ali nisu do kraja njegovi, osobni. I onda se događa ova situacija o kojoj se ovdje govori. Dobro, rekli ste da je jedan pastir, a to je Bog, i kada on nije taj prvi pastir, da onda zapravo se događaju te različite devijacije. Međutim, isto tako ste spomenuli da mladima nedostaje vodstvo, da nedostaju zapravo roditelji koji će biti vođe, autoriteti, a ne prijatelji i vršnjaci. A što je sa onima koji nisu mladi? Trebaju li i oni imati vođe, ne u smislu samog Boga, da kako da je Bog na prvom mjestu, ali pastire, crkvene pastire, ljude koji će ih na neki način voditi? Pa, uloga crkvenih pastira je upravo u tome da ne nužno da uvijek u svakoj situaciji imaju odgovor na svako pitanje, nego da svjedoče. Da svjedoče da je u današnjem svijetu moguće živjeti vjeru. Da je moguće tu vjeru živjeti predano do kraja i da ovo vrijeme koje u mnogočemu nam prezentira izazove, da ono nije najlošije od vrijeme u kojem smo se mogli roditi, niti teže od nekih drugih vremena, nego je ovo vrijeme u kojem je moguće živjeti odnos s Bogom, svjedočiti svoju vjeru i da je ta vjera itekako aktualna i danas. Upravo o tome će nešto biti kasnije riječi u ovom evanđelju koje se ove nedjelje nalazi pred nama. Evo, uloga, postoje razne vrste pastira u našim životima, postoje oni crkveni, postoje oni obiteljski, to su roditelji. Jedan narod ima svoje pastire u političarima koji vode taj narod. Sve su to pastiri na neki način. Svatko tko je odrastao, zreo, ima ulogu biti pastir.
neovisno o tome imali vlastitu djecu ili nema. Ako onaj tko ima, taj je prvenstveno pastir onom svojom obitelji, ali tko nema, ima neke druge ljude koji su mu povjereni, kojima treba biti pastir. Dobro, imam još potpitanja, ali ako ostane vreme, jer je još dosta zapravo evanđelja pred nama, vratit ću se na njih. Isus vidi zapravo svoju ulogu u tome da kao dobri pastir okupi sve i dovede u jedan ovčinjak pa da bude jedno stado i jedan pastir. Vi ste na početku rekli da Isus ljubi svakoga čovjeka bez obzira što mi mislili i kako mi percipirali jedni druge. Tako je. Nitko nije isključen. Već na prvu ovaj evanđelski odlomak govorit će o 12-orici, o Isusovim učenicima, ali nisu oni samo odredni. Nisu samo oni u vidu ovog evanđelja prisutni, nego svaki čovjek. Dakle, svaki kršćanin se treba pronaći u ovom evanđelju. Ono govori o poslanju, o misiji. Misija i crkva su jedno te isto. Misija nije nešto što je vezano samo za misionare. Mi svake nedjelje u vjerovanju ispovjedamo da je crkva apostolska. Što znači da je apostolska? To znači da je misionarska. To znači da vrši apostolat, to jest misiju, to jest jedno poslanje. Apostolska i misionarska crkva je istoznačnica. Jedna riječ je na latinskom, druga riječ je na grčkom. I zato je važno da svaki kršćanin otkrije svoj poziv. Zato jer treba otkriti svoj poseban način kako biti Božije dijete i kako biti brat svakom čovjeku u svom poslu, u svom konkretnom identitetu koji ima. Kako biti slikar, kako biti glazbenik, kako biti poslovan čovjek, kako biti novinar, kako biti svećenik. Da bi to onda bilo vršenje ne samo nekog zadatka, nego poslanja kršćanskog u svijetu. Da to bude moj način konkretan življenja Božijeg sinovstva i bratstva svakom čovjeku kao što je Isus živio. To je jedna zahtjevna, izazovna zadaća. I vratit ću se i na to. Evanđelist kaže da je Isus rekao svojim učenicima: žetve je mnogo, a radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju. Mi obično ovaj citat koristimo kada molimo za duhovna zvanja. No, misli li ovdje Isus samo na duhovna zvanja ili je to upravo ova misija, odnosno poslanje o kojem govorite, koje je upućeno svim kršćanima? Pa možemo krenuti redom i reći prije svega ovo. Nakon jedne prve slike koju Isus koristi, jer o slikama se radi, kaže da je mnoštvo kao ovce bez pastira. Isus uspoređuje to mnoštvo koje vidi sa jednom slikom koja je vrlo realna. Ovca bez pastira koja luta, koja je izmučena, koja je ophrvana, koja ne zna kud će. Koristi drugu sliku nakon toga i kaže žetva je mnogo, radnika malo. Jedna nova slika žetve. Žetva je jedna od najljepših, najdubljih slika koje u Bibliji uopće pronalazimo. Što je žetva? Žetva je zrelo žito. Kad je žito zrelo za žetvu. O čemu se radi? Isus govori o ljudima. O ljudima koje tamo vidi. Ti konkretni ljudi koji su umorni i opterećeni, koji su izmučeni i ophrvani kao ovce bez pastira, Isus ih vidi kao žetvu. To jest kao jedan plod koji je spreman. Kao jedan teren koji je spreman za što? Spreman je za taj život koji Isus donosi. Spreman je živjeti taj čovjek kojeg on vidi ispred sebe, koji premda je izmučen i ophrvan. Taj čovjek je spreman, on je zrelo žito, za žetvu. Žetva je što? Žetva je Isusov način života. To je kraljevstvo nebesko. To je jedan odnos prema vlastitom životu kojem se živi kao što je Isus živio. Kao sin očev i kao brat drugima. I zato nije potrebno čekati. Mi mislimo da je potrebno čekati. Sutra bit će bolje. Ili prošlost, bilo je nekad bolje. Ne, Isus kaže sada je vrijeme žetve. Nije potrebno čekati neko bolje vrijeme, neko ljepše vrijeme. Naše vrijeme u kojem mi sada živimo je vrijeme žetve. Ljudi koji imamo ispred sebe, takvi kakvi jesu, umorni, opterećeni, ophrvani, izmučeni, nezreli, barem mi tako mislimo možda, Isus kaže ne, nisu nezreli. Ti ljudi konkretni koji imate ispred sebe, on to kaže svojim učenicima, a zapravo govori svima nama, ti ljudi su spremni za žetvu.
spremni su ući u to što im ja nudim. Spremni su pristupiti u taj život koji se pred njima sada ovdje otvara. Dakle, ta bijeda ljudska, ta slabost, taj nedostatak je zapravo prilika da se objavi Božja milost, samilost, smilovanje, što Isus kaže, sažali se nad njima. Da se upravo u tim okolnostima objavi Isusova nježnost i ljubav za svakoga čovjeka. Tako da možemo reći da, evo, ako mi prihvatimo taj Isusov poziv i ako naučimo gledati u današnjem čovjeku nekoga koji je prijemljiv za navješte evanđelja, koji nije navješte neke poruke, nego navješte jednoga života, ako naučimo tako gledati na čovjeka, onda uistinu i mi sami počinjemo ulaziti u samilost koju je Isus imao za čovjeka. U tu ljubav, u to milosrđe, postajemo poput njega. Tako da ta misija onda više nije samo neki posao koji mi činimo, nego djelujući na taj način postajemo slični Isusu. Dakle, približavamo se i mi sami sebi. Dakle, misija nije nešto što mi vršimo, nego postajemo mi sami više mi kroz nju. Jer sudjelujemo u Isusovim osjećajima za čovjeka, kojega vidimo kao zrelu žetvu. Za jedan način života. Postajemo li time i ovi radnici kojih je malo? E, sada, pred takvom jednom situacijom u kojem Isus kaže naučite se gledati ljude oko sebe, ne samo kroz to što su umorni, opterećeni, izmučeni, dezorijentirani, depresivni, žalosni, tužni ili egzaltirani, ushićeni. Ne, pokušajte ih gledati kao žetvu. Pokušajte ih gledati kao jedno polje koje je spremno za ono što im vi imate za donijeti, a što sam im i ja donio i omogućio, jedan novi život. Sad mi Isus kaže to sve, mi smo pred time u opasnosti da kažemo dobro, idemo se potruditi. Idemo sad dati sve od sebe u evangelizaciji, idemo biti misionari, idemo to učiniti. Isus kaže, molite gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju. Dakle, Isusov put nije... Isusova naredba nije krenite raditi, nego krenite moliti. I tu je odgovor na pitanje zašto kaže radnika je malo. Radnika je malo jer ima puno ih koji rada, a malo onih koji mole. Zato je, upravo zato jer ima puno onih koji djeluju, a malo onih koji mole, a to je kritika koja se tiče svih nas, jer svi bismo mogli moliti više, raditi malo manje. Upravo zato ima malo radnika. Jer radnik se rađa onda kada moli i onda mu Bog daje po toj molitvi da sudjeluje u njegovoj ljubavi za čovjeka. I onda on postaje radnik, to jest točnije suradnik Boži. Jer mu je nešto preneseno u toj molitvi. Preneseno mu je jedan stav, jedan pogled, jedan osjećaj, jedan zanos, jedan način gledanja na čovjeka. I onda nas ta molitva gdje mi kušamo Božju ljubav za sebe potiče da iziđemo iz sebe jer nismo ljubljeni samo mi, nego je tako ljubljen svaki čovjek i onda krenemo djelovati, ali ne zato jer smo mi krenuli, nego zato jer nas Božja ljubav nosi, a nosi nas jer smo molili. I onda smo u toj molitvi primili ono što smo bili, trebali primiti. Baš jako zanimljivo ovo što govorite, da se ne bi slučajno krivo shvatilo, pa da neko kaže pa što ima loše u radu, treba raditi, treba i raditi i moliti. Čini mi se da je zapravo više naglasak bio na onom djelovanju, samostalnom djelovanju. Mi ćemo uvijek radije na neki način djelovati, govoriti nego moliti. Baš evo, u nekakvim situacijama gdje imamo 1001 primjedbu na neke ljude za koje mislimo da nisu autentični, da nisu Kristovi, a trebali bi biti po nekom svom poslanju, po službi. I onda umjesto da upravo to činimo, molimo, postimo, to se nekako isto u ovom modernom svijetu kao malo izgubilo. Mi puno govorimo, nudimo neka svoja rješenja, nudimo neke svoje viđenja situacije. Zapravo se premalo u svemu oslanjamo na Boga. Mislim da je jako važno od kuda kreće naša aktivnost. Nije loše činiti, ali pitanje je tko pokreće to što činimo. Ako krećemo činiti, a nismo prije toga pokrenuti od Boga na to djelovanje, onda možemo činiti iz raznih razloga, iz nekih naših prioriteta, iz nekih naših, nekog našeg žara, iz nekog našeg pogleda na stvari, nekih vrijednosti koje želimo širiti. No, kada se očituje da to nije Bog pokrenuo? Kad nastupe teškoće i onda odustanemo,
kad nas drugi kritiziraju pa planemo. Kada jednostavno u jednom trenutku činimo stvari koje nas niko nije tražio. Ne ostavljamo drugim ljudima slobodu koju bismo im trebali ostaviti. Zahtijevamo od njih povratnu informaciju. Zahtijevamo od njih pozitivan odgovor na to što smo im rekli. Dajemo savjete za koje nas nitko nije pitao. To su sve stvari koje činimo onda kad smo krenuli sami. I onda prevlada naše ego, a ne Božje poslanje. Kad nas je Bog pokrenuo, onda smo slobodni. Onda nemamo potrebu nikoga siliti na ništa. Onda kad djelujemo, puštamo druge da nam kažu i ne. Kad nas kritiziraju, to nas ne pogađa osobito, jer znamo da nismo sami krenuli, da nas je netko drugi poslao. Pa onda dolazimo tamo, a da nismo vezani za rezultate svojih dijela. Tako da, evo, ja bih rekao da ovo što nam Isus ovdje kaže, molite gospodara žetve da on pošalje, jedno veliko pitanje koje nam ovo evanđelje postavlja je zapravo pitanje, čekaj, to što ti radiš, ko te šalje to činiti. Tako da, evo, ovo evanđelje je ispit savjesti svima koji puno čine, jer u biti čovjek treba činiti ono što on treba, a ne puno toga, nego samo ono što on treba činiti. Dakle, Isus nije bio aktivist. Niti ovo evanđelje nije poziv na aktivizam, ovo evanđelje je poziv na razlučivanje. Tko nas šalje i u što nas šalje. I kada nas šalje, a kad nas ne šalje. Evo. Kako je zapravo život bio lijep? Bog nas je stvorio kao slobodna bića. I mi stalno pričamo o toj slobodi i o slobodnoj volji i kako zato možemo i sagriješiti. Bog nas nije tako stvorio da činimo samo dobro, već da možemo izabrati želimo li dobro i zlo. I stalno pričamo o toj slobodi, a zapravo upravo sad kad vas slušamo o tome što govorite, tko je od nas tako slobodan? A kad bismo uistinu osluškivali i razlučivali, osluškivali Božju volju, onda bismo bili slobodni. Koliko bi život zapravo bio ljepši? Da nemaš očekivanja, da ne trebaš priznanje, da ne trebaš povratnu informaciju, da činiš zato što osjećaš, zato što si pozvan nešto činiti. Što će taj drugi s tim? To je zapravo na njemu. Mislim, ljudi smo, ne možemo biti u potpunosti slobodni od nekih naših ljudskih emocija i očekivanja, ali koliko bi zapravo život bio manje opterećen, koliko bi bilo manje tjeskobe, manje svih ovih nekakvih drugih emocija koje nas pritišću kad bismo tako živjeli. To je točno. Mi imamo danas jednu poteškoću s tim našim životom u ovom pluralnom društvu u kojem živimo, u kojem vidimo da ljudi žive i donose neke izbore za koje mi mislimo da su loši, da su zlo, da su grešni. I onda mislimo, ali čekaj, ali oni žive loše, oni žive grešno. I onda mislimo, kako je istina na našoj strani, da ih trebamo mijenjati i ispravljati. I zaboravljamo da je evanđelje ponuda kojoj se mora moći reći ne, jer ako joj se ne može reći ne, onda je to neka vrsta zakona. A to je onda stari zavjet, to više nije novi zavjet. Tako da, da, mislim da imamo puno za naučiti od te Isusove slobode koju je ostavljao čovjeku pred pozivom koji mu je upućivao. Dobro, da, i još samo jedno potpitanje vezano. To čini mi se da zapravo i onaj koji sam sebe šalje, koji je na neki način samo prozvani Božji radnik, dakle oni ljudi koji rade u Božje ime, a zapravo tu nema baš puno Boga ili je Bog negdje u tragovima, da i oni koji evo, se susreću s tom osobom osjećaju da to nije autentično i zato imaju nekakav određeni otpor. Ne osjećaju tu autentičnost, dakle taj poziv koji bi trebao biti u tom čovjeku. Pa ta nesigurnost koju osoba ima, a imaju svaka osoba koja kreće sama, to jest koja nema mandat. A ne zaboravimo da u Starom Zavjetu je mandat nužni preduvjet misije. Jer misija nije nešto autoreferencijalno, nego je uvijek plod toga da moraš imati nekoga tko te šalje. Ako toga nema, ako nema Božjeg poziva, onda je ta osoba definirana lažnim prorokom. E sad, dakle, lažni prorok nije onaj koji govori laži, nego onaj koji je krenuo sam. Onaj koji nije poslan. E sad, kad osoba kreće sama, onda je uvijek nesigurna. To jest nikad ne zna pogoditi onu pravu mjeru. Između toga da kaže ono što treba reći sa dovoljnom čvrstinom i uvjerenjem da je to što govori istina, ali s druge strane, slobodom koju mora ostaviti drugome da se odluči za to što se govori.
I onda uvijek ili jedna ili druga strana je prenaglašena. Ili je prenaglašena istina ili je prenaglašena sloboda. Samo osoba koja je poslana, to jest koja je slobodna, koja zna da nije sama krenula, koja je slobodna i od tog svog poslanja, jer ga nije sama tražila, nego je plod poziva Božijeg i crkve koja te šalje navještati nešto, nekoga. Samo takva osoba zna ući u tu slobodu koja je potrebna da bi se to poslanje vršilo na adekvatan način. Baš zanimljivo kad kažete da lažni proroci, mi često mislimo da ćemo ih prepoznati odmah, da lažni proroci, odmah ćeš vidjeti da je u pitanju lažni prorok, a često upravo unutar sebe imamo lažne proroke i zapravo često ono što možda i slušamo i što govorimo nije nešto što na prvi pogled prepoznaš kao laž i kao, jer ti je često ugodno to čuti, osjećaš se dobro, nekako sviđa ti se to što čuješ. Ne možeš odmah na prvu ruku razlučiti je li to uistinu riječ koju ti Bog šalje kroz tu osobu. Treba se čuvati od toga da bilo što što u životu poduzimamo, poduzimamo sami. I trebamo u biti činiti što manje. To je samo ono što smo pozvani činiti, a ne uzimati si u zadatke stvari koje su zapravo nešto što mi vidimo kao dobro, a nije nužno naše ono što trebamo činiti. Da. Rekli ste na početku da ćemo vidjeti u ovom evanđelju zašto su Isusu potrebna braća. Kaže evanđelist Matej, dozva 12 svojih učenika i dade im vlast nad nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. Prije nego što progovorimo o ovom drugom dijelu te rečenice, najprije zašto 12? Je li to bio tako slučajan broj? Ili? Pa nije slučajan. Nema slučajnosti. 12 je broj bogat simbolikom, 12 plemena Izraelovih, pa onda 12 učenika Isusovih. Radi se o punini, o cijelini koja se preljeva iz staroga u novi zavjet, o cijelini crkve, o cijelini Božjeg naroda. No ono što je također ovdje zanimljivo, Isus doziva 12 svojih učenika. Prvo se čini kao da se ovo odnosi samo na 12 i to je sigurno tako. Jer taj poziv koji Isus upućuje, taj doziv o kojem se ovdje radi, tiče se prvo njih. Ali onda kasnije kaže se dozva 12 svojih učenika. To jest ta 12 su nazvani učenici. Drugim riječima, ne radi se samo o 12, nego o svim učenicima Isusa Krista. I tu sad vidimo ono o čemu smo govorili na početku, da je ovo evanđelje spoj između onoga o čemu se do sada govorilo, o Isusu, koji je pun samilosti, koji gleda čovjeka kao ovcu bez pastira, koji izlazi u susret prema tom čovjeku iz ljubavi, kako on to čini, kako djeluje. I onda evo sad imamo drugi dio, prelazimo u drugi dio evanđelja, gdje vidimo, sad počinje se govoriti o 12, to jest o učenicima općenito. I kaže dade im vlast nad nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. Vlast, eksusija, na grčkom je jedna riječ koja govori o nekoj vrsti dominacije. To nije samo neka moć, to je dominacija, to je prevlast. Prevlast. Dakle, ne nad ljudima kojima treba služiti, nego nad onime što čovjeka sputava u tome da živi slobodno. Ono što čovjeka opterećuje da on živi kao ovca bez pastira, izmučen i ophrvan. Evo, Isus svojim učenicima daje vlast nad time. I onda vidimo nad čime konkretno im daje tu vlast. Daje im nad nečistim dusima i nad bolestima. Drugim riječima, od onoga što čovjeka sputava iznutra i prijeći mu da bude sretan, to su nečisti dusi, i bolesti, to je ono što čovjeka sputava izvana. Želimo li to nekako prevesti, možemo reći daje im vlast nad svime onime što na bilo koji način čovjeka sputava od toga da živi slobodno, u punini, u radosti. To spasenje koje Isus donosi preko svojih učenika, svakome čovjeku, jer svi su kršćani pozvani biti misionari, učenici, tako nam barem Papa Franjo kaže u svojoj apostolskoj pobudnici Evangelii Gaudium, daje im vlast nad svime što čovjeka sputava. Dakle, to spasenje je jedno integralno, cjelovito spasenje koje nije samo pitanje duše, nego i tijela.
možemo prevesti to, da to nije samo pitanje vjere i duhovnosti, molitve, nego je to spasenje koje Isus želi donijeti, spasenje svih odnosa, politike, društva u cjelini, odnosa, odnosa među narodima, odnosa unutar jednog naroda. Dakle, spasenje koje Isusovi učenici trebaju donijeti nije samo jedno duhovno spasenje, nije samo spasenje nakon smrti, nego je to jedno spasenje koje promiče cjelovit razvoj čovjeka, cjelovito oslobođenje, ne samo ono nekom duhovno. Jel? Kad je Isus dao vlast svojim učenicima nad nečistim dusima, tako je isto dao vlast i svojim svećenicima. Baš sam se sjetila jedne misli jednog od najpoznatijih egzorcista, od Samrta, na početku ove, sad njegove knjige ispovijesti Vatikanskog egzorcista, gdje kaže da zapravo se brojni svećenici na neki način oglušuju na poziv te službe, dakle, odnosno te vlasti nad nečistim dusima, jer se boje odmazde od Sotone, odnosno od zlih duhova. Zapravo zaboravljajući da zli onako čini sve ono što mu je dopušteno, da ne postoji nitko tko je amnestiran na neki način od toga, od kušnji, od napasti, od zla koje na neki način Bog dopušta radi nekog smisla koji mi možda vrlo često ne vidimo. Pa to je služba. Evo, spomenuli ste i sami u crkvi koja u biskup povjerava svećenicima koji su pripremljeni duhovno, intelektualno za takvu jednu službu, da mogu vršiti službu, što ste spomenuli, egzorcizma. No ne treba u ovom odlomku i ovoj riječi sada nužno uvijek samo jedino promatrati tako nešto. Jel? Nečisti duh u čovjeku je duh koji nije čist. A čista je voda ona koja nema primjesa. Čisto je zlato, ono koje je samo zlato, nema unutra drugih stvari. Čisti zrak je zrak koji nema u sebi čestica onečišćenja. Dakle, čisto je ono što nije pomiješano. Nečisti duh je duh koji je pomiješan. To je svaki duh u kojem uz ono što bi tamo trebalo biti, ima još nešto u sebi što tamo ne bi trebalo biti. Pa to je egoizam prije svega. Nakon toga to je rivalstvo, to je neka oholost, sva što se miješa u našem srcu. Čisto srce je srce koje je iz sebe izbacilo sve ono što tamo ne bi trebalo biti, a to je onda srce koje je puno ožiljaka. Tako da ta vlast koju učenici dobivaju od Isusa nije samo vlast nad onim ekstremnim oblikom kada imamo posla sa nekakvim opsjednućem gdje je osoba u potpunosti ovladana nekim neprijateljem ljudske naravi, kako ga zove Sveti Ignacije, nego se ovdje radi o onim, možemo reći, svakodnevnim stvarima, izborima, gdje primjećujemo da je ljubav na jednoj strani, a na drugoj strani nije mržnja, nego posjed. Zato se ti Franjo izabrao siromaštvo. Izabrao je siromaštvo ne zato što je prezirao materijalna dobra, nego je izabrao siromaštvo zato jer je shvatio da s druge strane ljubavi nije mržnja, nego nešto s čega se ne želimo osloboditi. To su ti nečisti dusi, možemo tako reći. Istočni kršćani u svakom grijehu promatraju nečistog duha. Nečisti duh ljenosti, nečisti duh bludnosti, nečisti duh zavisti, nečisti duh neumjerenosti, nečisti duh oholosti. Tako da to su sve stvari koje nas onečišćuju iznutra. Ne treba nužno ovo tumačiti samo i jedino na način nekakvog ovog oblika o kojem ste govorili. Dobro, hvala vam za tu širinu. Svakako, možda nije na prvu da ti to prođe kroz glavu, ali sasvim sigurno i duhovne potrebe su velike. Evo, možda da se moli na tu nakanu da se ohrbre ljudi u službu koju ih Bog poziva. No da se ne bismo sad zadržavali previše na tome, kaže evanđelist Matej, a ovo su imena 12 apostola i onda nabraja njihova imena. Zapravo, Bog uvijek zove osobno.
imenom. Da, mi ovdje gledamo ova imena i mislimo si, pa dobro, ovo je kao telefonski imenik. Ne? Ta imena, zašto je sad nužno da mi tu imamo ta imena? Šimun, Petar, Andrija, Jakov, sin Zebedev i Ivan, brat njegov, Filip, Bartolomej. Zapravo, da, s jedne strane se nama čini uzaludnim nabrajanje ovih imena, a zapravo su to prekrasna imena. A prekrasna su zato jer je to kao kad gledate svoju omiljenu utakmicu svojeg omiljenog kluba i onda tamo se na početku utakmice komentator nabraja imena igrača i vama raste uzbuđenje u oči te utakmice jer ta imena su vam na neki način prirasla srcu i već vidite otprilike kako bi mogli vi navijati za te ljude i kakav će biti ishod te utakmice. Tako da i ovdje kada slušamo ova imena, mi kršćani bismo trebali biti na neki način radosni što je ovaj tim kojeg je Isus ovdje okupio, to su sve ljudi koji su osobno pozvani. Dakle, ovdje imamo ta imena zato jer Bog ne zove skupinu, ne zove blok ljudi, ne zove fetu neku, nego zove pojedince koje osobno poznaje, koje osobno zove po imenu. To je prvo. Znači, Isus uvijek ima osoban odnos sa svakim koga poziva. Drugo, vidimo da su ovdje parovi. Dakle, imamo Šimun zvani Petar i Andrija, brat njegov. I Jakov, sin Zebedev i Ivan, brat njegov, Filip i Bartolomej, Toma i Matej, Jakov, Alfev i Tadej, Šimun, Kananaj i Juda Iškariotski. Dakle, po dvojica. Drugim riječima, ne samo da imamo ovdje osobe koje su pozvane osobno, nego osobe koje su pozvane kao braća. I to će biti iznimno važno za njihovo poslanje, jer ići po dvoje je uvijek teže nego i sam, jer se moraš prilagoditi, moraš se dogovoriti s drugom osobom. Drugim riječima, ono što je Isusu stalo nije da budemo učinkoviti, nego da pokažemo ljubav. Da je htio samo učinkovitost, onda bi nas poslao same. Bili bismo učinkovitiji nego kao da smo dvojica. Tako da on je izabrao ljude kao braću, ne kao individue. I treće, ovdje vidimo Mateja carinika, Juda Iškariotskoga koji ga izda, Petra Šimuna koji je bio ribar. Dakle, koga zove? Ne zove farizeje, ne zove pismoznance, ne zove savršene, ne zove ljude koji su bili uspješni i kreposni. Zove grešnike. Zove drugim riječima obične ljude. One koje mi ne bismo nikad pozvali da moramo izabrati svoj najuži tim suradnika za neko poslanje. Mi bismo izabrali ljude koji imaju puno kvaliteta, koji su dobro obrazovani, koji su pripremljeni za ono što želimo ostvariti. Ne. Izabrao je normalne, obične, svakodnevne ljude, grešne. Zašto? Zato što pravednici imaju taj nezgodan običaj da kad idu drugima, navještaju sebe. A grešnici drugima ne mogu reći ništa o sebi, nego samo onome koji ih je pozvao i bio strpljiv s njima, i ljubio ih, i oprostio im, i bio milosrdan s njima, i bio blag s njima. I onda mogu navještati ne sebe, nego njega. A pravednici već imaju svoja djela. Dok ovi ovdje nemaju. I to je ono što je Isusu potrebno. I zato nije pozvao ih misleći, nego moleći. Dakle, da čovjek sjedne za stol i počne misliti koga će pozvati, onda ima neki popis kvalitetnih ljudi. A ovdje imamo popis grešnih ljudi, slabih ljudi, običnih ljudi. A takve Isus, barem po onome što znamo iz Evanđelja po Luki, Isus je pozvao nakon što je noć proveo u molitvi. Dakle, taj izbor je bio stvarno nadahnut očevom voljom i Duhom Svetim. Evo, to je zanimljivo u ovom popisu. Pa da, i vaša analogija s nogometnim tim. Kad čujemo imena igrača, onda otprilike znamo kako će utakmica izgledati i možda nam se ne sviđaju pojedini igrači postavljeni na pojedinim pozicijama. Mi mislimo da bi trebao biti možda netko drugi, netko tko bi se možda bolje snašao u sukobu s protivnikom. A isto tako, imamo mišljenje i o ljudima oko sebe, ali isto tako imamo mišljenje o sebi. Mi ne mislimo da smo dovoljno Boži, da smo dovoljno čisti, da smo dovoljno pravedni da bi nas Bog upotrijebio u svojoj službi. Nekad nam to bude i opravdanje da se ne damo pozvati. Točno. I zato mi mislimo, zato što smo u pravilu okrenuti prema sebi i gledamo kako mi trebamo kad drugima idemo, moramo biti koherentni. Moramo svjedočiti najprije svojim životom, a tek onda riječima i razne druge stvari koje su se nekako uvukle u našu vjeru iz te jedne želje da drugima navijestimo određene vrijednosti. Kad navještaš vrijednosti, onda stvarno moraš
utjeloviti te vrijednosti. Znači će ti netko reći po čemu ti pričaš, što ti govoriš, pa ti meni navještaš oprost, a ti ne praštaš, ti meni navještaš poštenja, ti nisi pošten, ti meni navještaš istinu, a vidiš kako lažeš često puta. Ne, ali mi ne navještamo ni istinu, ni lažni oprost. Mi navještamo Isusa Krista. Ja ti navještam sebe. Ja ti mogu samo reći da sam susreo nekoga tko je oprost, tko je istina, tko je ljubav, tko je blagost. Želim ti navijestiti njega, ne sebe. I onda se tu... onda prestane biti problem to što, što se u nama ne može savršeno poklopiti riječ i život. Jer mi ne želimo navještati sebe, ne želimo navještati svoj život. Što nas ne ekskulpira, jer onda ne znači da mi možemo dignuti ruke u zrak i reći pa nije bitno kako ja živim. Nego to samo znači da navještamo siromašni. Navještamo od ozdo, ne od ozgo. Ne dolazimo navještati drugima nekoga koga mi držimo u rukama i dolazimo prema njima. Nego kad drugima govorimo, prvo sebi govorimo, onda tek drugima. Ali onda postajemo malo manje zainteresirani za sebe i za to kako mi nismo savršeni, a postajemo malo više zainteresirani da drugima približimo, ali onoga koga smo susreli, onoga koji je nas ljubio, onaj koji je prema nama bio strpljiv, onaj koji je nama oprostio, onaj koji je nama bio blag, onaj koji je nas vodio. I onda možemo drugima o tome govoriti. Samo ako ga nismo susreli, teško možemo o tome govoriti. Evo je to snažno. Mislim da bi si to trebali tu misao negdje zapisati i često se na nju podsjetiti. Razmišljam u dva smjera. Rekli ste da često između ostalog nudimo i savjete onda kad nas niko nije tražio savjete. Međutim, nekad čovjek uistinu ima potrebu nešto podijeliti, ali baš zato što ga netko je u stanju poklopiti, ti nisi tako živio, to neće učiniti. I sad se vraćamo i na onu slobodu. Biti slobodan, to ipak izgovoriti, premda si svjestan koliko si slab. S druge strane, također, kad se recimo optužuje svećenike koji propovijedaju i u propovjedi govore o nekim vrednotama i govore o onome što je Isus naučavao, a možda sami imaju neku slabost i nisu u stanju to živjeti, to ne znači da oni dalje nisu pozvani to govoriti. Pa ne spašava ljude ono što ja živim ili što ja radim, nego ljude spašava Isus Krist kao i mene. Dakle, njima treba navijestiti Isusa Krista. Nisam ja taj koji će ih spasiti. Dakle, ljude spašava objektivna istina koju crkva naučava, to jest Isus Krist. Ponavljam, to nikoga od nas, nikome od nas Bog nije dao dozvolu da čini što želi. Dapače, mi smo prvi pozvani tu radosnu vijest u našem siromaštvu i usponima i padovima živjeti. Međutim, opet, kad ljudi nama kažu pa vi to ne živite. Ali što mi njima navještamo? Da oni nama kažu pa vi to ne živite. Kako smo im upakirali taj dar da oni dolaze s tim prigovorom? Možda im onda nismo posvjedočili nekoga, nego nešto. Možda smo im došli s nekakvim idejama, vrijednostima, ponavljam, a ne sa osobom. Možda im nismo navijestili milosrđe i Božju ljubav, nego smo im navijestili neke zahtjeve moralne, kojih u kršćanstvu može biti, jer oni su uvijek posljedica susreta, nikad preduvjet za susret. To se vidi upravo u ovome koga je Isus pozvao. Isus uvijek poziva prije djela, a ne nakon djela. Dakle, ovdje ima, među Isusovim učenicima ima mjesta za Judu Iškariotskoga. Njegova uloga je presudna u povijesti spasenja. Tako da, evo, ovo nisu savršeni ljudi. I za misiju nisu potrebni savršeni. Potrebni su ljudi koji su zahvaćeni jednom ljubavlju. Onom samilosti, milosrđem o kojoj smo govorili na početku. Onim pogledom prema ljudima koji je Isus imao prema ljudima. Tko ima taj pogled, ima sve. Tko me to nedostaje, taj će vjerojatno govoriti o nekakvim vrijednostima, pravilima, dužnostima, etici, zakonu, a ne o samilosti. Mislim da nam Papa Franjo u ovom vremenu baš skreće pozornost na to. Na tu nježnost, na to milosrđe, na tu ljubav koja je danas čovjeku potrebna, koja je u srži je navještaj evanđelja i moramo voditi računa o toj hijerarhiji istina. Mi se koji puta zapletemo u neke sporedne istine, a zaboravimo na glavne. Onda se naš navještaj vrti više oko nekih izvedenih i sekundarnih istina, a one primarne zaboravljamo. Koja je u ovom evanđelju rečena na početku odmah, kad Isus vidje mnoštvo, sažali im se, jer bijahu kao ovce bez pastira. Evo ta samilost, to milosrđe, taj majčinska utroba Isusova. To je ono što se traži. Čini mi se da je nekako glavni razlog zašto se ne prihvaća to milosrđe i ta ljubav
Zato što imamo previše pravednika, u smislu ljudi koji nisu upoznali svoju grešnost i koji nisu upoznali Boga koji uistinu oprašta, koji nisu sami upoznali Božje milosrđe prema sebi. I onda misle, ah, ja čitav život živim poput onog starijeg sina, po pravilima, i sad će netko tko je toliko griješio me preteć na putu u Kraljevstvo Božje. Ne može tako. Znači, ne postoji milosrđe koje amnestira sve ono što je taj čovjek učinio. Međutim, upravo to milosrđe i ta ljubav je ono jedino što trajno može potaknuti, odnosno učiniti promjenu u čovjekovom srcu, da se uistinu odrekne grijeha i starog načina života. Ne zakon, ne strah od pakla, možda privremeno, ali sasvim sigurno ne u onom trajnom opredjeljenju za Boga. Samo ljubav i ljepota mijenjaju srce čovjeka. I najljepša slika koja ga mijenja je ona koja se vidi na križu, gdje smo upoznali Boga. Na križu. Tu vidimo koje je njegovo mišljenje o nama, tko je on za nas. I na tom se moramo fokusirati svoj pogled ako ne želimo pretvoriti novi zavjet u stari. I početi s nekim zakonima i odredbama i pravilima koja uvijek dolaze puno poslije onoga osnovnoga. Posljednji dio ovog ulomka Mateova evanđelja kaže da je tu 12-oricu poslao. Isus uputivši ih, k poganima ne idite i ni u koji samarijski grad ne ulazite, pođite radije k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Još nam je malo vremena ostalo, pročitat ću ove posljednje rečenice, putem propovijedajte, približilo se kraljevstvo nebesko, bolesne liječite, mrtve uskrisujte, gubave čistite, zloduhe izgonite, besplatno primiste, besplatno dajte. Što je važno istaknuti u ovom dijelu? Prije svega, Isus šalje 12-oricu, to znači Isus ne dolazi direktno, jer naš odnos sa Isusom ne ide nikad direktno, nego uvijek preko drugih. Jer je Isus htio da naš odnos s njim ide preko braće. I ne možemo doći u odnos s njima ako nema ljubavi među nama. Zato nam šalje druge. Ne dolazi osobno, nego šalje učenike. To je prvo. I kaže, poganima ne idite, niti u samarijske gradove ne ulazite, nego najprije izgubljenim ovcama doma Izraelova. To ne znači da su pogani isključeni, to ne znači da su samarijanci isključeni, to znači da prvo treba ići izgubljenim ovcama doma Izraelova. Povijesno gledano, navješta evanđelja se tako i širio. Prvo su i apostoli, pa i sveti Pavao išli prema židovima i kasnije su onda proširili svoj navještaj na druge, na pogane, kojih smo i mi potomci. No, zašto je to važno? Zato što Bog uvijek bira jedan mali narod preko kojeg želi doći do drugih. To je logika Starog Zavjeta, to je logika izbora 12-orice. Znači, Isus nije izabrao put objave sebe svima, nego je izabrao jednu skupinu preko koje je htio doći do drugih. To govori o Božjoj pedagogiji, o njegovom planu, kako djeluje u ovom svijetu. I upravo to smo malo prije rekli. Dakle, on želi da preko jedne soli, preko jednog kvasca, preko jednog malog naroda, preko jedne male skupine, želi da ona malo po malo prodire u tlo i širi utjecaj, to jest ljubav u sredini u kojoj se nalazi. To je prvo što ovdje treba reći. Onda prelazimo na ovaj završni dio koji ste rekli, približilo se kraljevstvo nebesko, putem propovijedajte. Doslovce, hodajući, putem propovijedajte. Dakle, prevedeno, propovijeda se živeći, hodajući, putem. Evanđelje se ne propovijeda prvenstveno ni internetom, ni YouTube-om, ni društvenim mrežama, nego životom, živeći sa drugima, se širi taj navještaj životom. To nije nešto što treba argumentirati, obrazlagati, nego životom priopćiti. I riječima, ali i životom. I kaže dalje, kraljevstvo nebesko se približilo. Kraljevstvo nebesko nije nešto bilo u prošlosti, što će biti u budućnosti, nego sada je ovdje. Kraljevstvo nebesko je drugi naziv za kraljevstvo Božje, a kraljevstvo Božje je drugi naziv za samoga Boga. To je za Božji način života, to je za Božju bit, za Božju nutrinu koja se širi iz njega i zahvaća čovjeka, ali sve njegove odnose i strukture i preobražava. Tako da Isus zapravo želi reći, recite drugima, živeći, da je Bog tu, da je Bog blizu, da vas nije napustio,
da je on na vašoj strani, da je njegova ljubav za svakog čovjeka ovdje prisutna. I kaže kasnije konkretno što treba činiti. Bolesne liječiti, mrtve uskrisivati, gubave čistiti, zloduhe izgoniti. Bolesne liječiti, dati terapiju bolesnima, to jest onima koji su krhki. Oni koji teško stoje. Dakle, oni koji su slabi. Vidimo da taj navještaj nije za savršene. Nego baš za one za koje bismo mi rekli, ma ne, pa ovi, što ovi ne zaslužuju ništa. Za mrtve, Isus kaže, mrtve uskrisujte. Nije mislio na to da moramo ići okolo dizati iz grobova ljude koji su umrli. Nego nam želi reći da taj navještaj je jedan novi način života. Koji je tu za svakog čovjeka. I gubave čistite. Guba je ono što čovjeka izolira od drugih. Što ga udaljuje iz zajednice. Prevedeno to je grijeh, to je egoizam. Očistite ljude od toga, od tih primjesa. To su ti zlodusi o kojima smo govorili prije, koje trebamo izgoniti. I na kraju, besplatno primiste, besplatno dajte. U svjedočanstvu naše vjere jedno je potrebno. Rekli smo malo prije, to nije to da mi budemo savršeni svjedoci, nego besplatnost. Da nemamo nikakvog interesa drugog osim toga da imamo smilovanje koje je Isus imao prema svakom čovjeku. Ta ljubav koju nam je Isus darovao u našoj molitvi, da se ona, to smilovanje, to je ta ljubav i milosrđe očituje u tome što činimo. Ne smije biti drugog interesa, ni ekonomskog, ni onog časti u navještaju evanđelja, da bi do izražaja došla Božja milost, Božja besplatnost. Evo, to je nekako zaključak. Pa da, čini mi se kad nekako kao da ljude danas smeta taj govor da je Božja riječ, odnosno da je Božji poziv upućen svima i onima koji ne žive tako. I čini mi se da se dosta u ovom modernom vremenu ponavlja ta neka svojevrsna mantra da treba pustiti ljude da žive onako kako žele živjeti, dakle ne oduzimati im tu slobodu, ali upravo kad ste govorili o ovim gubovima koje treba očistiti i mrtve koje treba uskrisiti, kakav je to život? Kakav je život bez Boga? Kakav je život čovjeka koji neprestano živi u grijehu? To ne može biti dobar život. Dakle, ako imamo samilosti, onda ćemo ukazati tom čovjeku na grijeh. Točno. Život koji nije ovakav kakav nam Isus donosi, to je život ovce koja je ophrvana i izmučena. Zašto je ophrvana i izmučena? Zato što živi u grijehu, zato što živi u svojoj gubi, umrla na neki način. Dakle, što znači doći do neke osobe koja je daleko od Boga? To ne znači uvjeriti je da ona čini nešto pogrešno i da smo mi nju došli ispraviti jer ona ne smije nešto. Ne, to znači vidjeti nekoga nad kime si se sažalio kako teško živi. Da bi onda mu omogućio da živi bolje. I zato je ta via pulchritudinis, put ljepote, put navještaja. Dakle, treba osobi pokazati ljepotu na koju je pozvana. Tako da ta ljepota postane nešto za čim ona počne čeznuti. Radi se o tome da naš pastoral, naša evangelizacija mora zahvatiti razinu želja te osobe. Da ta osoba poželi živjeti drugačije. A ne da mi nju ispravljamo s kategoričkim imperativom kojim podignutim prstom joj prijetimo. Da ona mora ili će inače završiti ne znam gdje. Ne. Ljepota je ona koja osvaja i mijenja čovjeka. Dakle, putem propovijedati. To je nekako završna misla. Veličasni Jakove, hvala vam lijepa što ste i večeras bili s nama. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti i do idućeg susreta. Lijepo vas pozdravljam. Doviđenja.